Artritske promjene na zglobovima, kao što su reumatoidni artritis, osteoartritis, artroze razno raznih vrsta tegoba, moraju se apsolutno liječiti na pravilan način. I svi vi, naravno, koji imate ovakvog vrsta tegoba, dakle imate upale zglobova bilo kojeg, dakle naravno dijela vašeg tijela i vašeg organizma, morate znati da ja ovdje u ordinaciji već preko 23 godine radim sa pacijentima apsolutno iz cijeloga svijeta. Desetke tisuća ljudi u svom životu sam izliječio od artritskih promjena u samome koljenu, jer kod mene ovdje u ordinaciji postoji specijalni aura programi liječenja za artritske promjene, koji ćete uključivati najmodernije oblike fizikalne terapije. Svi moji pacijenti dobiju specijalno za njih dakle, načine i režime pravilne prehrane, najbolje dodatke prehrani, dakle kompletnu edukaciju o zdravom načinu života i na kraju krajeva dobijete pravilne vježbenje, zapravo kvalitete pravilnih vježbi za sve vas koji imate artritske promjene u bilo kojem zglobu vašeg organizma. Jer vi apsolutno želite liječiti vaše tegobe bez ikakvih nuspojava i svi vi, naravno, ukoliko ste potrebiti ovakvih vrsta rješavanja tegoba, a rekao sam, pacijenti iz cijeloga svijeta dolaze kod mene u ordinaciju, morate znati da mi ovdje sada u ordinaciji imamo i apsolutno super smještaj i adekvatno i kvalitetno liječenje vaših tegoba. I svi koji, naravno, želite ovakve tegobe rješavati, kontaktirajte moj Aura centar na one naše brojeve telefona i u Hrvatskoj i inozemstvu, naručite mi se i ja ću se osobno potruditi, dakle, izliječiti bilo koju artrosku promjenu ili upalu zgloba, naravno, vašemu tijelu i vašem organizmu.